Od 1. listopada do 31. ožujka naknada za parkiranje na javnim gradskim površinama neće se naplaćivati nakon 17 sati, nedjeljom i blagdanom. Jednoglasno su to odlučili vijećnici na sjednici Gradskog vijeća Pule održanoj u srijedu 22. rujna u zgradi Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković u Puli. Ovime se nastoji dodatno pridonijeti smanjenju štetnih posljedica i učinaka koje je gospodarstvo osjetilo i čiji teret nosi uslijed posljedica uzrokovanih pandemijom koronavirusa. Te je ova mjera zapravo jedan vid uvođenja dodatnog rješenja koje se procjenjuje da može imati na pozitivan utjecaj na poslovanje gospodarstvenika koji svoje usluge pružaju u užem centru grada, jer bi se upravo na ovaj način dodatno i više motiviralo građane da dođu u grad, da provode vrijeme u gradu, a ovo paralelno s činjenicom da upravo sad već otprilike od 1.10. dolazi do rasterećenja prometa u užem centru grada uslijed jenjavanja turističke sezone. Za provedbu ove odluke nije bilo potrebno osigurati financijska sredstva u proračunu grada, a računa se da će građani bez troškova parkiranja, naročito u zimskom periodu, češće posjećivati centar grada, što će doprinijeti radu gospodarstvenika te oživjeti sam centar.